pokušajte pogoditi tko je u Americi pod najvećim stresom. Vatrogasac, burzovni mešetar, kontrolor leta. Niti jedan od njih, već kako se čini, prosječna Amerikanka srednje dobi. Na primjer, izvjesna Debbie Watkins. Stalno se osjećam krivom što ne mogu nešto učiniti. Ako sam s djecom, mislim da moram biti s mamom. Ako sam s mamom, nedostajem djeci ili mužu. A sve to uz posao koji često uzima je više od 8 sati dnevno. Stručnjaci kažu da bi ova generacija Amerikanki mogla biti prva u povijesti koja neće živjeti 5 do 7 godina duže od muškaraca, kako su statistike do sada uvijek pokazivale. Anketa Galupa pokazala je da se žene srednjih godina od svih Amerikanaca, kada ih pitate kako se osjećaju, osjećaju najlošije. Često mi dođe da jednostavno legnem, prekrijem se dekom po glavi i pokušam barem na trenutak zaboraviti sve svoje dnevne obveze. Novinarka lista USA Today, Gail Sheehy, kaže da žene u Americi u pravilu ne žive zdravo upravo zbog toga što više misle o drugima, djeci, mužu, roditeljima, nego samima sebi. Njezina preporuka je osigurajte barem jedan sat dnevno samo za sebe.